Draga publiko, dobroveče. Dobrodošli u Narodnu biblioteku Budve na promociju nove knjige Bajke Sofija i čuvari vremena naše sugrađanke, autorke Tatjane Kuljače. U današnjem vremenu uopšte nije lako pisati bajke, ali ako se upustite i vi odrasli u ovu avanturu koju je Tatjana napisala za najmlađe, ali ne samo, Boga mi, za njih, vidjet ćete koliko to čarobno izgleda. Knjigu je objavila i izdavačka kuća Uroboros iz Podgorice, u kojoj je glavna urednica magistrica Natalija Đaletić, koja će večeras predstaviti ovu knjigu, a moram na početku da kažem da je knjiga podržana od strane Ministarstva kulture Crne Gore. Knjigu će takođe predstaviti i profesorica Zorica Stanković, koja je u neku ruku najzasluženija da u našem gradu bavi se djecom, mislim tu su rezultati očigledni i vidljivi, i da se bavi ovakvim tematikama. Takođe u publici je prisutan i recenzent ove knjige, pa ću i njega na kraju pozvati da kaže reč dvije, da ne bih ja čitala izvode, a ono što će uljepšati ovo veče zasigurno jesu djeca. To su učenici druge osnovne škole u Budvi, Bogdan Banović, 8. razred, i Leona Vujanović, učenica 6. razreda, koji će pročitati izvode iz ove knjige, ali ono što ću posebno na kraju otkriti jesu i akteri, glavni junaci, ne samo ove bajke, nego i prethodnog serijala. S tim u vezi pročitaću kratak izvod i uputiti vas u avanturu ove bajke. U čarobnom svijetu bajke Sofija i čuvari vremena, to je 3. knjiga, u serijalu o djevojčici Sofiji, avantura doseže novi nivo čarolije i uzbuđenja, nakon što smo svjedočili njenim nevjerovatnim podvizima u bajkama Sofije i čarobna bašta i Luka i Sofija u čudesnoj šumi. Sada se suočavamo s novim izazovom koji će testirati granice njenog duha. U ovoj avanturi Sofiji se pridružuju njeni prijatelji Maja i Marko. Pratimo 3 prijatelja čija je sudbina isprepletena sa magijom knjige vremena za kojom oni tragaju u podzemnom svijetu. Ovo je sve zapisano na koricama knjige o kojoj večeras govorimo. Evo kratak uvod da predstavimo Tatjanu. Ona je već bila gost Narodne biblioteke Budve, ali nije imala, koliko ja pamtim, zasebno veče, pa ću pročitati njenu kratku biografiju. Rođena je 80. godine u Sarajevu. U Hercegovini do 1992. godine, kada je sa porodicom zbog rata, to svi već znamo, otišla u Nikšić gdje je završila osnovno obrazovanje i gimnaziju. Osnovne studije završila je na Fakultetu za turizam u Kotoru, a postdiplomske magistarske studije na Fakultetu za turizam u Baru. Živi u Bečićima. Od novembra 2015. godine piše kolumnu Mamizam za crnogorski magazin Gracija, u kojoj su zastupljene zanimljive priče o roditeljstvu. I ova bajka je, vidjet ćete, da kako zanimljiva priča i o roditeljstvu. Knjiga Kako raste mama je prva zbirka kratkih priča koje govore o svim izazovima majčinstva. Ta knjiga je proglašena najboljim vodičem za roditeljstvo na našim prostorima i sjajnom porodičnom čitankom. Tatjanin roman U inat svima, objavljen 2020. godine u izdanju takođe izdavačke kuće Uroboros iz Podgorice. Zatim bajka za djecu pod nazivom Sofija i čarobna bašta u oktobru 2017. u izdanju izdavačke kuće Samo korak iz Beograda, a nakon toga je objavila nastavak Luka i Sofija u čudesnoj šumi, kao i priče jedne rijeke sa boginjama slovenske mitologije. Sofije i čuvari vremena, kao što smo već rekli, je treća knjiga u nizu koja opisuje čudesne avanture neobične djevojčice Sofije, podržana je na konkursu Ministarstva kulture i medija Crne Gore 2022. godine i po tom osnovu štampana i prvi put prezentovana ovdje u Budvi kako Tatjana zaslužuje i kako zaslužuje naš grad i budvanska publika. Tatjana uređuje i vodi Facebook stranu koja nosi takođe njeno ime. Kao što sam na početku rekla, ovo nije samo bajka za djecu, već i za odrasle, govori o prijateljstvu, o hrabrosti, o vrlinama i ono sa čim se svakodnevno suočavamo, a to su problemi u osnovnim i srednjim školama, problemi agresije među mladima, diskriminacije i slično. I prosto i ova bajka nudi jedan izlaz, kao što nudi i protagonistima ove priče, izlazi iz tog nekog začaranog podzemnog svijeta i ne bih rekla da su samo ovo troje junaka glavni akteri priče, već i onaj četvrti koji je preobraćen na tom putu, ali kada budu naši dragi drugari i škola i naši akteri, da tako kažem, ove priče čitali, bit će svima jasnije. Da ja ne dužim priču i da ne prepričavam, jer to nije poenta ove večeri, daću riječ urednici Nataliji Đaletić, urednici izdavačke kuće Uroboros, koja je objavila ovu knjigu. Natalija, izvolite. Pa dobroveče svima. Dragi Budvani, ja se nekako Budvi uvijek osjećam kao kod kuće, naročito u Narodnoj biblioteci Budve, zahvaljujući gospođi Milo i gospođi Tanji, koje me svesredno dočekaju i stvarno pružaju nevjerojatnu podršku, prije svega mojoj izdavačkoj kući Uroborosu, i na tome im beskrajno hvala. A onda ono što stalno ponavljeno promocijama, znači njih dvije stvarno rade fenomenalnu stvar za autore iz Budve i toliko podržavaju svoje autore i ljude koji pišu i ljude koji stvaraju, tako da nevjerojatna zahvalnost sa sveopšte kulturnog stanovišta, tako da mogu da kažem za našu državu, jer besprekorno radite svoj posao i toliko ste od podrške i nadamo se da će taj virus zahvatiti i ostale gradove u Crnoj Gori na način na koji to vas dvije prevashodno radite. Naravno sam srećna i preponosna što večeras sjedim sa Tatjanom Kuljačom i gospođom Zoricom Joksimović, jer mislim da ove dvije žene su toliko uložile sebe, gospođa Zorica, i pisanjem i tvorenjem za djecu, a Tanja takođe tvorenjem za djecu i Zorica nevjerovatna požrtvovanost da izvede generacije djece da ih nauče da čitaju. A to je jedna od najvažnijih stvari i najvažnijih poduhvata i najvažnijih zadataka koji danas svako za sebe treba da ima, naročito prosvetni radnik, tako neću dužiti mnogo. Presretno što je Tanja objavila Sofiju i čuvari vremena u mojoj izdavačkoj kući, naravno velika podrška Ministarstva kulture i medija za objavljivanje i štampanje ove knjige takođe, neizostavno i jako važno da i oni prepoznaju radove naših autora i ljudi koji ovdje stvari, odnosno autorki. Ono što je moja preporuka i ono čime se uvijek od početka, od prve Tanjine knjige, jer se rađujem od prve njene knjige, jeste njen stil, njena rečenica, njena udobnost prolaska kroz tekst, makar moja kao urednika i kao nekog ko bira da objavljuje tekstove, nevjerojatna prohodnost, emocija, a takođe i misaonost koja se nalazi, neću otkrivati, čitat ćete, vjerujem, i uživat ćete u tom čitanju. Ono što je specifično za Sofiju i čuvari vremena jeste taj jedan horacijevski moment koji je kod sebe spojila, što bi rekao Horacije, dulce and utile, znači i lijepo i korisno. Lijepo u smislu da se radi o bajci, da je uživanje čitati, a korisno u smislu poruka kako za djecu, tako i za roditelje. Znači negdje je spakovalo u neku kratka forma koja je danas neizbježna i važna, jer djete će jedino pročitati nešto što je kratko. Kad vide knjigu deblje od 100 strana su u fazonu ne možemo, naporno je, treba puno vremena, ali Tanja je uspjela da spoji i lijepo i korisno i nekako je važno ne samo za djecu nego i za roditelje i vjerujem da svakog uzme ovu knjigu da će uživati. Toliko od mene, hvala mnogo, gospođo Mila, hvala mnogo, Tanja, hvala. Hvala Nataliji, zaista nije lako pisati bajke, nije lako uopšte pisati za djecu danas, a pogotovo pisati bajke na taj način da budu prijemčive i roditeljima, a i djeci. Evo kako to izgleda, pročitat će nam Bogdan Banović i Leona Vujanović. Bogdan Banović, učenik 8. razreda, druge osnovne škole u Budvi, Leona, učenica 6. razreda, takođe druge osnovne škole u Budvi. Izvolite. Bio je prvi dan škole, toplo je još. Tek kad bi dunuo hladan vjetar i donosio miris jeseni. Lišće starog cere u školskom dvorištu se već bješe zacrvenilo. Drvo je zbog jarke boje izgledalo kao da gori, posebno kada bi se vjetar poigravao njegovom krošnjom. Sofija je zastala pored prozora u hodniku i odškrinula ga. Promolila je nos da udahne svjež vazduh. Čula je drvo kako šušti, kao da pjeva. U tom se podiže vjetar i njoj se učini da stablo cvili i zavija. U toj čudnoj pjesmi šuštave krošnje kao da čuje svoje ime. Sofija, Sofija! Zatvorila je oči da bi izoštrila sluh i odstranila svaki ometajući zvuk. U trenutku je zaboravila gdje se nalazi. Oko nje se već okupila grupa učenika koji su se gurkali i smijuljili. Njihov vođa Leon, dječak kovrđave, riđe kose i lijepih, krupnih, zelenih očiju, poče da joj se podruguje. Opet pričaš zrvećem. Djeca oko njega prasnušu smijeh. Inače, Leon je bio jako simpatičan u onim trenucima kada nije bio zajedljiv ili grub. Sofija se prenu. O, kako je samo mrzjela kada je zadirkuju. Cijele prošle godine joj je dobacivo kad god bi je sreo. Sve je počelo kad ju je jednom prilikom posmatrao iz prikrajka dok je pjevušila pjesmu drvetu i grlila ga kao što se grli najbolji prijatelj. U trenu dok joj se približavao naiđe nastavnica i potjera djecu u učionice. Sofija odahnu. Časovi su se tog dana otegli. Nagovještavali su dosadnu školsku godinu sa tek ponekim zanimljivim predmetom. Njena učionica je imala pogled na školsko dvorište, pa je djevojčica krišom virila napolje, kad god bi se nastavnik zadubio u nešto što je prethodno napisao na tabli. U mislima je plesala sa krošnjom starog drveta. Školsko zvono prekide njeno sanjarenje. Djeca su se polako okupljala u grupama, ona nikada nije pripadala nijednoj. Bila je zaokupljena sveskom, pišući i crtajući nešto kako bi izbjegla radoznale poglede. Ostatak dana prošao je mirno. Na zvuku posljednjeg zvona djeca su uglavnom jurila da što prije napuste zgradu. Sofija voljela da hoda praznim hodnicima i da se zadrži na mjestima koja su je privlačila. Čim izađe na hodnik, ugleda istu onu grupu dječaka koja ju je zadirkivala kako idu za djevojčicom i dječakom, smiju im se i rugaju. Bijednice, nisi imala ništa drugo da obučeš osim tih rita. A ti, debeli, pogledaj na šta ličiš, kao prase si. Vikali su, groktali i smijali se tako zlobno da se Sofija zapita da li u njima ima imalo ljudskosti. Leon zgrabi dječakove naočari, a dječak bespomoćno mahnu rukama i moli ga da mu ih vrati. Molim vas, pustite me na miru, ne vidim ništa bez naočara. Vikao je očajno. Dječaci iz grupe su se još jače i zlobnije smijali. Djevojčica je stajala pognute glave, stiskajući školsku torbu. Sofija se povuče u nadi da će ugledati bilo kojeg nastavnika koji bi spriječio grubijana da im naude. Ugleda bibliotekara, starijeg gospodina prosjede kose, blijedog, duguljastog lica i pronisljivog pogleda, koji je vječito izgledao kao da je tu zalutao iz nekog drugog vremena. Potrča mu susret i povika. Molim vas, požurite, dječaci opet prave nevolje. Čovjek je sasluša i požuri da što prije stigne do grupe te povika. Dosta je bilo, svi kod direktora odmah, Leone! Viknu za vođom grupe i zgrabi ga za rukav te proskita. Sad si stvarno pretjerao, nemoj da sam te još jednom uhvatio da praviš nevolje, nećeš se dobro provesti. Hvala Bogdanu, ovo je bila uvodna priča koja otvara zapravo ovu bajku, a na kraju ćemo saznati i ko je bibliotekar, a ko Leon i u kakvim su oni odnosima. Da čujemo Leonu, izvoli. U Bjelengradu je bilo živo, stanovnici su užurbani, svako za svojim poslom. Djeca se igraju praveći buku. Činilo se kao da ih to što su se nalazili pod zemljom nimalo ne dotiče. Kako ste navikli da živite pod zemljom, upita Sofija. Ognjen slegnu ramenima. Navikli smo. Ne možemo gore. Ovo je jedino rješenje. Kako su uopšte dospjeli ispod, upita Marko. Zemlja nas je progutala, djeca zastaže. Kako to misliš progutala? Čudila se Sofija. Ognjen se nasmija. Zemlja je otvorila svoju utrobu da nas sačuva. Mi smo bili čistog srca, dok su je svi drugi bespoštebno uništavali. Nama je zemlja oduvijek bila majka. Drugima je bila samo zemljište koje su iskorišćavali radi svojih gramzivih ciljeva. Sofija pomisli da su i u njenom svijetu ljudi na dobrom putu da razljute prirodu. Dok su se primicali nečemu, nalik otvoru na krovu grada, zapita se. U kakvoj su vezi ključevi mudrosti i nestale stranice? Osjetivši njenu nedoumicu, Ognjen odgovori na neizgovoreno pitanje. Ključevi su mudrost. Ko ovlada njima dobio je sjajnog vodiča kroz život, poput kompasa su. Govore ti gdje da ideš, šta je za tebe dobro. Prvi ključ vam se još sinoć otvorio. Tebi, Marko. Naglo se okrenu ka dječaku. Marko se trže. Vrijeme je mnogo veće od nas. Kad neko samo pokuša da se igra sa vremenom, ono mu se osjeti na najgori način. Sofiji se učini da listovi drveta nade zasvjetlucaše na njenim vratovima. Za trenutak će nas vrijeme pustiti da mislimo kako smo otkrili tajnu. Onda će nas sve što smo preskočili sačekati iza ugla, odgovori Ognjen. A šta je drugi ključ, upita Sofija. To ćete morati sami da otkrijete. Neke istine postaju naše tek kad sami dođemo do njih. Stajahu jedni naspram drugih, čekajući da se nešto desi. Ognjen priđe svakom djetetu ponaosob, sklopi im kapke na očima, prisloni dlanove na leđa i tiho promrlja. Duh dobre namjere prvih vila, drvete nade i svih nas je sa vama. Budite dovoljno otvoreni za ovo što vam dolazi, jer ćete jedino tako spoznati ključeve mudrosti koji će vas odvesti do nestalih stranica. Kada se utihnu, djeca otvoriš oči. Mrak je i ostaše potpuno sami. Ognjena nije bilo ni traga ni glasa. Strah je poput ledenog vjetra vio među njima i ledio im kosti. Kamo sada? Kako uopšte mogu znati gdje bi stranice mogle biti sakrivene? Gdje da traže ključeve? Rojim se misli kao vrijedne pčele u košnici. Hvala Sofiji i Bogdanu koji su nas uveli u ovaj svijet bajke. Oni su učenici, da ponovim, druge osnovne škole, čija je profesorica Zorica Joksimović i ne samo njima, nego mnogoj drugoj talentovanoj djeci koji su svoje talente imali priliku da iskažu i ovdje kod nas u Narodnoj biblioteci Budve u okviru raznih programa i raznih sekcija. I ovo je najbolji uvod da dam riječ profesorici Zorici. Izvolite. Hvala Stanka, hvala Natalija. Zaista sam počastvovana večeras i pored ovoliko lijepih riječi koje i obavezuju i na neki način me vežu za ovu ustanovu, jer nekad sam i ja kao svršena studentica komparativne književnosti neki svoj prvi radni angažman imala u Narodnoj biblioteci, pa je moje zadovoljstvo i više time. Kao prosvjetni radnik svjedočim koliko danas ima vršnjačkog nasilja, koliko je toga svud oko nas i ne slučajno smo odabrali baš ovaj uvodni dio koji govori o nasilju. To je svakodnevna priča, to je nešto što nije bajka nego naša stvarnost. A ono što je Tatjana zaista i uspješno i smjelo uradila, to je da je jedini odgovor i jedina borba protiv upravo knjiga. Knjiga nas i hrani i brani. Kako je Andrić rekao u onoj pripovijeci Aska i Vuk, da umjetnost ne hrani i ne brani, ja smatram da je knjiga ta koja treba da bude to oružje najmoćnije i protiv nasilja, i protiv nesporazuma, i da djeca pokažu odraslima da znaju da se i knjigom odbrane. Knjiga za djecu Sofija i čuvari vremena naše sugrađanke posebnog spisateljskog dara Tatjane Kuljače dio je trilogije fantastičnih priča za djecu koje čini osim ove sadržaj pod nazivom Sofija i čarobna bašta i Luka i Sofija u čudesnoj šumi. A kakvu nam dobrobit donose nove knjige? Esej je Gastona Bašlara koji mi je bio asocijativno polazište za pisanje ovog prikaza. Volio bih da mi svakog dana s neba padaju pune košare knjiga koje iskazuju mladost slika. Jer zar gore na nebu nije raj u obliku ogromne biblioteke? Ali nije dovoljno primiti, treba prihvatati. Zato nam savjetuju da ne čitamo suviše brzo i da se čuvamo gutanja suviše krupnih komada. Kažu nam, nasleđujte se pjesmama stih po stih. Ali jedan princip njima upravlja. Treba prije svega imati želju za jelom, pićem i knjigama. Treba željeti čitati mnogo, čitati još, čitati uvijek. Tako od samog jutra pred knjigama nagomilanim na mom stolu, ja Bogu čitanja upućujem svoju molbu proždrljivog čitaoca. Podarite nam večeras vašu svakodnevnu glad. Završen citat. Tatjana Kuljača je ovim veoma interesantnim sadržajem za djecu, pa i odrasle koji nisu uspavali dijete u sebi, podarila slasnu hranu, ne samo da utole glad, nego i da uživaju u njoj. Ako je Bašlar na nebu vidio raj u obliku ogromne biblioteke, a nebo i zemlja, kao brat i sestre iste majke, svojom spisateljskom fantazijom Tatjana je u nekom metafizičko-fantastičnom svijetu literature, kao svijetu ispod zemlje, sagradila lijepo tkanje. Isprepletano nitima avantura djece koja poštuju knjigu, a koji su u potrazi za istrgnutim stranicama knjige vremena, koja govori o tome kako upravljati vremenom, kako mijenjati događaje u prošlosti i budućnosti, što može biti veoma opasno ako se nađe u pogrešnim rukama. Citiram, knjiga vremena pripada nama. Jednom davno Bog je stvorio planete i sve što diše i mrda, a vremenske tkalje su stvarima i bićima dale prolaznost. Svako biće ima svoje posebno vremensko tkanje. Onaj ko stekne dovoljno mudrosti da otkrije tajnu vremena, može da pročita vremenske linije jednog čovjeka. Svaka linija predstavlja čovjekov put koji će izabrati ili odbaciti. Prije nego što su zauvijek iščezle sa lica zemlje, napisali su knjigu vremena. U njoj se nalaze svi zakoni vremena. Da skratim, sve što je nekad stvoreno može se mijenjati ako poznaješ tajne vremena. Ako dopadne šaka nekom koji ima bilo kakve neprilične ambicije, to može da postane pogubno za sve svjetove u kojima je prolaznost obilježena vremenom. Završen citat, riječi su koje izgovara Crvena kraljica, jedan od likova koju Tatjana simbolično boji u crveno. Tatjana Kuljača svoje likove veoma suptilno upušta u avanture traganja i putovanja sa lijepo konstruisanom radnjom koja teče tokom zanimljivosti, a pritom ostavlja i jasne poruke iskazane kroz dijalog likova, što daje dimenziju i edukativnog karaktera ovog štiva da nas knjiga i veseli i brani. Da je u njoj zadato ovo i ono vrijeme, da je štit od prolaznosti ovozemaljskog, od samoće i napuštenosti, od nasilja koje je sve prisutnije među mladima, a Boga mi i starima. Sofija i čuvari vremena zanimljivi je sadržaj namijenjen ne slučajno djeci na kojima svijet ostaje, kojima zadato je da budu u potrazi stranica oni koji otkrivaju tajne o knjizi vremena. Ovo je priča o prelasku iz jednog u drugi svijet do raspleta događaja kada djeca predaju knjigu vremena drvetu nade, najvjernijem čuvaru vremena. Vraćanje prirodi, zagrljaj drveta ko brata i sestre ima i ekološki edukativnu dimenziju. Ova zanimljiva bajka za djecu Sofija i čuvari vremena je napisana kao kraća forma što govori u prilog tome da je autorka itekako imala sluha za djecu koja žive u vremenu obasuti obiljem informacija te nemaju puno strpljenja niti interesovanja za duge forme. Ovoj činjenici ide u prilog to da su rado čitane knjige školske lektire kod djece osnovnoškolskog uzrasta tipa Mali princ, Galeb Jonathan, Starac i more, te da su djeca danas koncentrisanija na uzbudljive, kraće sadržaje nego duge deskripcije i slikovito bojenje detalja. Jedna Borgesova priča nosi naziv Vrt sa račvastim puteljcima. Pa neka u spisateljskom vrtu Tatjane Kuljače bude još takvih račvastih puteljaka za sve dječje maštarije i igrarije. Hvala. Ova priča nas podsjeća da prijateljstvo prevazilazi sve prepreke, a hrabrost nas vodi kroz najtamnije trenutke. Ovo dječje putovanje, ne samo dječije, oslikava snagu upornosti, ljubavi i zajedništva, sve što je potrebno da se savladaju najveći izazovi i u ovom vremenu, mimo vremena bajke u kojem su začarani protagonisti ove radnje. A ja ću sada pozvati Sofiju i Ognjena da pročitaju svoje dijelove. Oni su svakako glavni junaci ove trilogije. Sofija, izvoli. Sofija se probudila prije svih. Nije bila sigurna koliko je spavala. Bila je odmorna. Odlučila je da prošeta i istraži ovo neobično mjesto dok su ostali bili u dubokom snu. Izvukla se iz postelje i potražila izlaz iz kolibe. Slaba svjetlost koja je dopirala kroz prolaz ispod površine zemlje govorila je da sunce još nije izašlo i da tek sviće. Začula je neobično šuškanje, zvuk je dolazio od ozdo. Nagnu se preko ograde i ugleda liriju. Stajala je pored drveta u samom centru grada. Držala je oči zatvorene, a ruke raširene, dok je slabašna svjetlost odavala spokoj na licu. Drvo je bilo obavijeno svjetlucajcim iskricama. Lirija je nešto govorila i pružila ruke ka grani, a drvo je uzvratilo i dotaklo njene dlan, darujući je nečim. Sofija nije bila dovoljno blizu da bi razumjela šta joj se nalazilo na dlanu. Lirija je otvorila oči i blago se nasmiješila drvetu. Sklopila je dlanove, poklonila se drvetu i udaljila. Svjetlucanje je iščezno. Djevojčica požuri nazad u kuću. Potraži krčag sa vodom koji je stajao na stočiću pored ogledala da sumije. Pogleda se. Učinio je se da joj oči sijaju drugačije. Nešto se mijenja. Mora da je zbog ovog mjesta. Pogledajte, pozva ih Ognjen, pokazujući prstom na ulaz koji po ivicama bješe iscrtan prizorima lijepih vila, bujnih raspletenih kosa, koje lete i igraju se. Virile su iza pleta od lišća vinove loze. To nisu bile obične slike. Ove su se pomjerale, kao da su bile žive. Djeca zastadoše da bi ih bolje osmotrili. Vile su i mahale, smijale se, gotovo su mamile da im se pridruži Ognjen. Ognjen vide njihovu opčinjenost pa im reče: bolje da krenemo, gubimo dragocjeno vrijeme. Poslušaše ga bez pogovora. Čudesni prizor ih je dočekao ulaskom u grad. Bila je to ogromna kružna dvorana sa kućicama od drveta. Sofija je primijetila da su sve kuće iste veličine, sa jednakim razmakom između svake. Zidovi dvorane sagranjeni su od velikih komada svjetlucavog kamenja, u kojem su se zelena i purpuna čudesno prelivale. Na samom vrhu nalazio se otvor kroz koji je proticao svjež vazduh. Saznali su da je prolaz zaštićen i skriven snažnom vilinskom magijom. Snop svjetlosti se poput stupa spuštao do drveta u samom centru ovog nestvarnog mjesta. To je bilo jedino preostalo drvo u Vilengradu. Imalo je debelo stablo i krupnu krošnju, bogatu širokim tamnozelenim lišćem oko drveta. Oko drveta su se igrala djeca. Svako malo bi neko dijete došlo do stabla i zagrlilo ga. Kao da grli starog prijatelja. Šta oni to rade? Upita Marko pokazujući na neobičan prizor. Da bi drvo opstalo mora da primi ljubav. To vam dođe kao hrana, poput svjetlosti koje ovdje nema previše. Objasni mladić, nikada nisam vidjela drvo pod zemljom. Kako je uopšte moguće, upita Maja. Ovo nije obično drvo, kratko odgovori Ognjen, nesviknut na toliko pitanja. Kako ste vi doživjeli pisanje ove bajke i da ste, ne samo ove, nego kao trilogije i da ste glavni junaci u ovoj bajci? Ajde, Sofija prva, pošto Ognjen je jedva pristao da pročita jedan odlomak. Pa, jako sam zahvalna što je moja majka posvetila meni knjigu i jako mi je drago što je ova knjiga prošla uspješno. A da li si pomagala prilikom pisanja? Da li ima tu zaista nekih tvojih avantura ili je sve mamina imaginacija? Sve mamina imaginacija. Sve mamina. A Ognjene, ti jesi joj pomogao? Ne. Nisi ništa? Ne. Pa jedva si i pročitao, moraš da je pročitaš od početka do kraja. Pustite mamu na miru da piše to. Dobro, onda pustite mamu na miru da piše i da se mama napokon obrati publici. Dobro večer svima. Ja želim da se zahvalim prvo što ste došli u ovoliko velikom broju i da podržite i da čujete nešto više o ovoj novoj bajci, koja nije samo bajka, nije obična bajka, već priča o životu i nekim lijepim poukama koje na jedan lukav način su podvučene kroz sam tekst bajke. Nekako u radu koje sam posvetila pisanju za djecu uvijek mi je bilo neko nastojanje da probude, da nekako nađu način da probude i da zadrže ono što je njihova magija u njima. I kroz sve tri priče imamo ili pronalaženje lične snage ili izlazak iz nekih životnih nedaća, pronalazak vjere u sebe i zadržavanje te vjere, pronalazak magije, čarolije koje u stvari su naši talenti koje mi je vremenom zanemarimo i zaboravimo i ako im se vratimo ikada procvjetamo na najljepši mogući način. Pošto su svi tako divno govorili o knjizi, ja neću samo o knjizi govoriti, želim da se zahvalim pre svega Zorici Joksimović, našoj dragoj profesorici, koju sam neizmjerno zahvalna što je našla način da natjera tu djecu da čitaju knjige, što je jako, jako važno i to uvijek govorim, jako je bitno čitati zato što je samo čitanje, kada sjednemo i kada se posvetimo čitanju knjiga, stičemo jednu lijepu disciplinu, stičemo jedan način da ostanemo sami sa sobom i da se posvetimo toj priči. Nije to isto kao upijanje sadržaja sa televizora i sa videoigrica koje nam se servire. Zbog toga čitanje je danas još važnije. Baš zbog toga sam i napisala bajku koja je kratke forme i koja, što bi rekao moj sin kad je vidio kolika je knjiga, Kaže, ja odlično, sad ću možda i da je pročitam, baš zato što je kratka. I nije lako sažeti sve ono što hoćemo da kažem. Ona je mogla da bude mnogo duže sa mnogo više nekih sporednih priča o kojima ja lično uživam. Ja volim da su knjige što duže, da je tekst što duži kada uživamo u nekoj knjizi. Ali znajući, pošto imam dvoje djece, znam koliko je danas pažnja kratka i radnja mora da bude brza da bi njih vuklo da idu sa stranice na stranicu, da knjigu ne ostave negdje na sredini, tako da ako ovom knjigom uspijemo bar 1, 2, 3, 5, 10 djece i možda više, neću reći natjeramo, nego privolimo da zavole knjige, da ne bude da su samo lektire, jao, to su dosadne ili ovakve ili onakve, ili jao, to je u startu, ako je knjiga, ona je dosadna, jer dobijaju dosta knjiga koje možda i nisu prilagođena vremenu u kojem danas djeca žive, pa im je to nekako teško, se posvećuju čitanju. Ako budemo uspjeli da bar nekoliko djece uzme tu knjigu i zavoli čitanje, u smislu da nije svako čitanje dosadno i naporno, nego može da bude jako interesantno, ja ću smatrati da je ova knjiga uspjela u svojoj emisiji, da pokaže da ima interesantnih radnji, da kroz život nađu zapravo priče i knjige u kojima će uživati, jer ja znam koliko je važno. Ja svako večer sjedim u krevetu i prije spavanja čitam knjigu, prosto ne znam zaspati drugačije. Tako da, eto, to je nešto što jako volim, navika koju sam ja usvojila i za koju želim i za svoju djecu, i tome se i nadam, iako me sad oni ovako se smiljulje i gledaju me, ali ne odustajem to od svoje misije, jer sam je čitala još kad su bili bebe, tako da doći ćemo negdje do toga da će se knjige vratiti u modu, ja sam sigurna, i što je više nas koji stvaramo za djecu. I profesorica Zorica Joksimović je napisala divnu knjigu za djecu, koju isto tako od sveg srca preporučujem, tako što više nas koji stvaramo za djecu, bit će više djece koji će čitati knjige, i lijepo i kad se upoznaju sa ljudima koji su, odnosno sa piscima koji su napisali ove knjige, da mogu sa njima i o tome da popriču i da ih možda inspirišemo da u svom negdje, da nađu način da se one na taj način izrazi ili na neki drugi način, bilo koji vid umjetnosti. Zahvalila bi se Nataliji, nego i Natalija smo kao domaći. Mi sarađujemo bukvalno od prve knjige Kako raste mama, i da nije Natalija, ta knjiga ne bi možda danas ni bila tu, možda bi se čučala negdje u računaru, i Natalija je bila osoba koja me nagovorila da se prijavim na konkurs Ministarstva kulture. Uz moju veliku nevjericu, ja sam dobila sredstva za tu knjigu, i što mi je jako drago, što bi rekli i bez protekcije, bez bilo kakve veze, što znači da je knjiga prepoznata, odnosno da je tekst označen kao nešto što vrijedi objaviti u Crnoj Gori. Jako sam srećna što je treća knjiga u tom serijalu objavljena baš u Crnoj Gori, na Ijekavici, i evo premijerna informacija da planiramo da obuhvatimo sve tri knjige u jednu trilogiju koja će biti na Ijekavici, koja će biti u neko dogledno vrijeme objavljena. Ova možda u malo proširenom izdanju, ove ostale dvije knjige možda u nekom skraćenom, tako da sve tri budu zajedno spakovane u jedne korice. To je moja velika želja, nadam se da ćemo u tome uspjeti. I hvala Tanji na ovoj divnoj organizaciji, divnim, hvala svima na divnim riječima, ja sam zaista uživala. Eto, hvala vam. Više puta sam ponovila večeras da stvarati književnost za djecu nije lako danas svakako, a radnja ove bajke upravo počinje u školskoj biblioteci i knjiga je podsticaj potrage glavnih junaka, i drago mi je da se prva promocija upravo desila ovdje u organizaciji Narodne biblioteke Budve. Koliko je značajno pisati za djecu prepoznaju mnogi, iako se mnogi ne odvaže pisati, i na početku ove večeri istakla sam da je i tu autor pogovora književnik i književni kritičar Veljko Veljović, koji je napisao kratak pogovor za ovu knjigu, i ja sam imala namjeru večeras da pročitam jedan izvod, ali pošto je on tu, ja ću njega zamoliti da izađe i da se obrati prisutnima. Veljko, izvolite. Pa evo, pošto ja nisam planirao da večeras govorim o ovoj knjizi, kratko ću pozdraviti sve vas, autorki čestitati na ovom sjajnom dijelu. Reći ću kratko da sam među prvima imao to zadovoljstvo da se upoznam sa fabulom ove knjige, da prosto onako negdje u toj nekoj početnoj formi je pročitam. Zaista, pošto je profesorica Zorica, onako ko je pažljivo slušao sve taksativno navela, naravno i Natalija u tom dijelu, zaista su napravili sjajnu observaciju knjige. Ono što bih ja poručio iz mog ugla kao neko ko je uredio mnogo knjiga i napisao mnogo knjiga, reći ću samo jednu važnu stvar koja je jako važna i za nas odrasle, a i za djecu. Tatjana uspijeva da zadrži nešto što smo mi odrasli izgubili. A kažu po čemu se razlikuju odrasli od djece? Odrasli su zaboravili da maštaju. Tatjana to nije zaboravila. Ova knjiga je mašta sa jakim porukama. Ovdje se prepliče drevno sa savremenim, dobro sa lošim, odnos komparacija, svega toga. Uvijek ono što je i sama navela sa nekom porukom koju nosi kompletna jedna fabula. Tatjana uspijeva u jednom jako važnom segmentu koji ne karakteriše mnoge pisce. Njeno djelo je čitljivo, njeno djelo drži pažnju čitaoca i njeno djelo će biti interesantno, prvo ovoj publici kojoj je namijenjena. Naravno, ovo preporučujem i odraslim da pročitaju, neka se vrate malo u svijet mašte, u svijet, da kažem, zaboravljenih vrijednosti, dobrog borbe, dobrog i zla. Opet ono dobro pobjeđuje, kao što reče profesorica Zorica, tu se Tatjana na jedan oprezan način, da kažem, negdje oslanja i na ono što je problematika aktuelna, vršnjačko nasilje i tako dalje, da se ne ponavljam sve ono što su oni rekli. Suština je da je Tatjana pogodila temu. Tatjana je napisala knjigu koja je vrlo interesantna. Ja negdje se radujem da će u narednom periodu ova knjiga biti prepoznata, ova savremena bajka od strane aktuelnog ministarstva, da će se za ovu knjigu opredijeliti sredstva za prevod ove knjige i da će, da kažem, ova knjiga biti ekranizovana, jer bi to bilo zaista ono što slijedi i što je negdje puni pogodak. Naravno, za to trebaju ogromna sredstva. Mi u Crnoj Gori ne znamo šta to znači, iako imamo sjajnih dječjih pisaca i opšte pisaca čija djela mogu biti ekranizovana. Ova knjiga da je objavljena u Americi, za nju bi dao cijeli svijet. Mi, nažalost, nemamo menadžment u državi koji zna da plasira dobrog pisca i da ga predstavi Evropi, svijetu i tako dalje. Morat ćemo se nametati sami, to izgleda jedini put. Zaista veliko hvala svima. Tatjana, ja ti želim da na što prije obraduješ novim dijelima, da tu svoju kreativnost i maštu koju imaš, a sad vidim, kad sam vidio i tvoju djecu, da ima ko da te inspiriše, tako da želim ti puno novih avantura i tebi i tvojim likovima. A vama hvala na pažnji. Želim, Veljko, samo da se zahvalim, jer smo ovako na prepad pozvali da nešto kažeš o samoj knjizi. Meni jako drago je recenzija koju si napisao, zaista predivna i govori o samoj srži knjige i njenim porukama. Ja sam malo pre zaboravila da pomenem ovu divnu djecu i hvala vam od srca što ste prvo izdvojili vrijeme i došli tako divno čitali u bajku, jer prosto kad je neko tako lijepo pročita, ona zvuči sasvim drugačije nego kad je čitamo sami. Tako, hvala vam od srca. Za bajke je uvijek potrebna uzajamnost. Hvala svima vama. Mi u Narodnoj biblioteci Budve uvijek obilježavamo tu dječju nedjelju, ali ne samo dječju nedjelju, jer svaki dan u godini, u mjesecu je dječja nedjelja, je prva nedjelja oktobra. Mi smo započeli predstavljanjem dječje knjige. Nastavit ćemo u ponedjeljak izložbom Dječji kaleidoskop. Imaćete priliku da vidite radove polaznika radionica koje se odvijaju u Narodnoj biblioteci Budve, dizajnerskih radionica, tako da od 18 časova možete prisustvovati otvaranju te izložbe koja će krasiti ovaj ambijent i sledećeg četvrtka kada budemo predstavili sledeću našu autorku iz Budve. U pitanju je Sanja Vilus i njen novi roman koji je takođe dobio na konkursu Ministarstva kulture, baš kao i Tatjanin, tako da Budva ima čime da se pohvali. Za sve vas koji želite da nabavite ovu knjigu večeras po cijeni od 5 eura, možete da dobijete uz potpis autorke ovdje. I hvala Tatjani što je, eto, što smo prvo predstavili u Budvi kako i treba, mislim i kako dolikuje, ali nama je čast posebna da bude ovdje u biblioteci. Hvala Nataliji sa kojom uvijek rado sarađujemo, izdavačkoj kući Uroboros i profesorici Zorici Joksimović koja nam je uvijek tu desna ruka kad god treba da se nađe. Hvala vama, draga publiko, što ste bili pažljivi i posebno hvala djeci koja su čitala bajku i koja će čitati nadalje bajke.